Pa malo je teška riječ da je bilo ucjena, bilo je različitih događanja u proteklih nekoliko tjedana, bilo je i određenih neslaganja, pa i nesporazuma možda između manjih partnera, ne samo između HDZ-a i partnera. Međutim, mi smo kroz nekoliko zadnjih sastanaka u vrlo prijateljskoj i korektnoj atmosferi razriješili sve te prijepore, vrlo jasno potvrdili da želimo mandat odraditi do kraja, da nam je iznimno bitna i politička stabilnost, donošenje proračuna za 2020. godinu, predsjedanje Hrvatske Vijećem Europske unije. Dakle, jučer je zaista bio sastanak koji, čini mi se, jamči vrlo kvalitetnu suradnju do kraja mandata. Gospodin Kosor ipak se nije pojavio, koji je razlog? Pa kazao mi je kolega Bačić da se gospodin Kosor ispričao i da nema nikakve političke pozadine u tome što ga jučer nije bilo. Gospodin Bandić i danas govori da će biti većine dok je projekata između vlade i grada Zagreba. To ne shvaćate ni na koji način kao ucjenu. Projekti su sastavni dio rada svake koalicije. U stvari oni su i možda osnovni smisao suradnje političkih stranaka, jer projekti se tiču kvalitete života naših građana i dužni smo provoditi projekte, u prvom redu mi kao nacionalna vlast na državnoj razini, ali isto tako kroz suradnju s jedinicama lokalne samouprave podupirati i tu vrstu projekata. Dakle, nema ucjena, razgovaramo, tražimo najbolja rješenja i to je duh koji postoji u ove tri godine. Kada bi bilo drugačije, onda sasvim sigurno ne bi surađivali. I GUP podržat će HDZ-ovi gradski zastupnici? Pa to smo više puta kazali, da je to nadležnost gradske organizacije Hrvatske demokratske zajednice. Kad za to dođe vrijeme, oni će iznijeti stavove HDZ-a. Kakva je poruka javnosti ako jedan sudac bježi od policije, ako se ne odaziva sudu i da li treba dati ostavku? Meni je vrlo teško ovdje objektivno suditi. Čitao sam, kao i vi, pretpostavljam, iz medija, izjave su kontradiktorne, one koje su došle od policije, one koje su došle od gospodina Turudića, tako da ne bih se postavljao ovdje kao arbitar. Svi moramo poštivati zakone, posebno oni koji ili donose te zakone ili po njima sude, tako da vjerujem da će se u idućim danima točno vidjeti što se je dogodilo, kako bismo onda svi mogli objektivno presuđivati. Ali nemojte se ljutiti, ali temeljem medijskih napisa ja ne bih želio... Ali nije to medijsko, to je sudska pravomoćna odluka donesena, on je kažnjen sa 1000 kuna, mislim, nije to novinsko. Dakle, ponavljam još jednom, ne mogu i ne želim svakodnevno komentirati događanja koje se zbivaju u Republici Hrvatskoj. Predsjednik Sabora nije komentator svih dnevnih zbivanja. Vidio sam informaciju iz medija, ponavljam još jednom, svi smo dužni poštivati zakone, posebno oni koji ih donose i oni koji temeljem kojih sude, ali u ovoj konkretnoj situaciji nemam dovoljno informacija da bih sad mogao dati konačni pravorijek.